To pitanje i odgovor na to pitanje podiglo buru, jer sam na to pitanje u jednom intervju odgovorio, pitanje je bilo ili isključujete HDZ, odgovorio sam ne isključujem HDZ, dogodila se bura. Dakle, da budemo vrlo jasni, učimo i mi lekcije, otprilike scena se postavlja i nećemo si dozvoliti kao stranka upasti i ponavljati greške i prethodnika, ali drugih stranaka, ali ni vlastite. Dakle, u fokusu ćemo, na tragu razmišljanja da ćemo u fokusu imati da nismo tu radi Domovinskog pokreta, radi Penave, Mlinarića, Dragaševića, nego da smo tu zbog hrvatskog naroda i hrvatske države, hrvatskih građana. U fokusu ćemo imati njihove probleme i svoj svjetonazor i pogled na rješavanje tih problema. Znači, da budem do kraja konkretan, sad više i nije ekskluziva, ali evo drugi ste danas koji ćete dobiti tu ekskluzivu. Mi ćemo izaći sa tezama što to Domovinski pokret je i za šta se zalažemo. Konkretno ne onako u principu demografska obnova, pa svi smo za demografsku obnovu, pa evo ratni zločini, pa svi naravno osuđujemo ratne zločine, ali se ništa ne događa, demografska obnova sve nas je manje, a svi smo za to da se obnovimo. Nego konkretno, evo vrlo, vrlo onako da ne može biti konkretnije, primjerice iz domene svjetonazora i ideologije, ako hoćete odgoja obrazovanja, apsolutno za Domovinski pokret je prioritet da se ne dozvoli ulazak među vrtiće i škole sa svjetonazorom koji promovira rodnu ideologiju i tom vrstom odgoja obrazovanja. Ako pričamo o gospodarstvu, apsolutno ne dolazi u obzir da nastavimo ovdje gdje je, nažalost, predsjednik Vlade Republike Hrvatske gdje nas je doveo da hrvatska sirova nafta ide put Mađarske i da se zatvara rafinerija u Sisku. Znači, apsolutno, naši partneri, kogod to bio i kako god se zvao, a ne isključujem nikog osim SDSS-a i Možemo, nikog drugog, niko nema tu ekskluzivu, ne zanima nas tko će biti, kako se stranka zove i kako se zove njen čelnik. I mislim da sam to odgovorio, a tako će biti, da ćemo jedno 5 teza iz domene gospodarstva, 5 teza iz ovog svjetonazorskog nekakvog profila. Jedan uvjet koji naš, evo tu smo na kraju, moramo to reći, presuda i osuda general štaba i uvjetovanje Srbije da prizna status zatočenika srpskih koncentracijskih logora i da ih obešteti. I tu će li to ispuniti, karikiram, gospodin Plenković ili gospodin Grbin ili nijedan, nas to ne zanima. Mi s ovim stvarima licitirati nećemo, to je ono što Domovinski pokret je i želimo se predstaviti u tom smislu hrvatskom narodu i hrvatskim građanima, da oni znaju da je ova opcija sa jasnim stavovima oko određenih tema i te teme, ove ključne, nisu za trgovinu. Sada i odmah, jer vrijeme ide, a država nam polako ide u smjeru za koji će se po anketama 73% građana složiti da ide u lošem smjeru. I to je ono što moramo promijeniti, a imena, prezimena, ljudi i stranka su puno manje bitne u toj priči.